Zahvaljujem. Poštovane kolegice i kolege, svima nam je danas jasno da je globalna situacija u kojoj se nalazimo zabrinjavajuća. Dapače, stanje u svijetu je alarmantno i već duže vremena. Već duže vremena naime gledamo kako se raspada međunarodni poredak, kako demokracije diljem svijeta slabe i kako autoritarni režimi jačaju. Gledamo danas oligarhe koji postaju moćniji od država, koji drže ogroman postotak svjetskog bogatstva, koji doslovno utječu na demokratske izbore u Europi i koji prijete da će rušiti demokratski izabrane vlade. To nikako ne smijemo gledati sa strane. Da, Europska unija mora postati odgovornija, to je danas nešto što svi govorimo. Ali to znate, znači i to da i političari unutar Europske unije moraju postati odgovorniji. To znači da Europsku uniju moramo jačati iznutra, a ne dodatno slabiti i razdirati naše društvo unutarnjim ratovima, širenjem mržnje i širenjem netolerancije. Jer tako idemo na ruku svima onima koji zapravo slabe i žele slabiti našu demokraciju. Jačati Europsku uniju iznutra znači ne prihvaćati diktate Rusije. Ne smijemo nikad prihvatiti kao normalno da jedna zemlja izvrši agresiju i oduzme teritorij drugoj zemlji. Ovo što se danas događa s rasprodajom Ukrajine, to nije normalno i to nisu naše vrijednosti. Ali jačati iznutra znači isto tako ne prihvaćati diktate ni drugih, pa tako ni SAD-a. Nedopustivo je da netko dođe na tlo Europske unije i drži nam prodike o tome kakve bi trebale biti naše vrijednosti i naša demokracija. Pa čak i kad je taj netko J.D. Vance, potpredsjednik SAD-a. Nama uostalom ne trebaju prodike o vrijednostima koje dolaze iz SAD-a, iz zemlje koja svojim građanima nije u stanju osigurati osnovno zdravstveno osiguranje, koja ima ogromno i nama nezamislivo siromaštvo i beskućništvo, a trebala bi biti najrazvijenija zemlja svijeta. Hvala vam lijepa, ali mi ovdje u Europi ipak imamo drugačije vrijednosti. Između ostalog, obvezno zdravstveno osiguranje. Budimo realni, sukobi koje danas gledamo nisu borba oko vrijednosti, kako se to želi prikazati, nego su prije svega surova borba oko resursa. I još jednom u takvom svijetu Europska unija mora ojačati i mora postati samodostatna. To sigurno znači da moramo više ulagati u obranu, ali moramo ulagati i u vlastitu proizvodnju hrane, u poljoprivredu i u vlastitu proizvodnju energije. To znači i da desnica mora prestati raditi bauk od pravedne, naglašavam pravedne i zelene tranzicije, jer se time usporava samodostatnost Europske unije i čini nas se još uvijek ovisnima ili uvijek ovisnima bilo o ruskom, bilo o američkom plinu. I to na kraju krajeva znači graditi savezništvo s demokracijama, jer demokracije i naših vrijednosti demokracije danas se ne smijemo sramiti, nego je više nego ikad moramo obraniti. Zahvaljujem.